dijete prvu sliku i prve riječi i prva saznanja i prve spoznaje uzima iz svoje kuće. Pa dijete malo je u stvari ogledalo onoga što se dešava u kući. Ogledalo. I to se lahko vidi. Vidiš dok dijete, žensko dijete, dok stavi malehno mahramu na glavu, ili muško dijete diže ruku i tekbira, odmah znaš kakva je slika u kući. A vidiš malo dijete, od godinu i po dvije, šizi, okreće se, vrti, uvrće glavu, ruke, noge, znaš odmah kakva je slika u kući. Slika, slika od porodice. Jer prvo što je vidio, vidio je u porodici i nakon toga to nosi sa sobom. Braćo, to je kao klesanje u kamen. Kao kamen kada uklešeš. Koliko ima slika koje ste vidjeli od mladosti do svoga prihvatanja islama kako treba. I ne možete i ni dan danas izbaciti iz glave. Uvijek vam kole, uvijek se vrte. Jer su se uklesale u razum. E tako je situacija, znači i sa djecom. Jer se svako dijete rađa na fitri, na islamu. Pa ga njegovi roditelji, kako došlo u hadisku Buhari, kod muslima od Ebu Hurajre, učine njega šta? Židovom ili kršćanom ili vatropoklonikom. Ali nije rekao i muslimanom. Ili muslimanom. Ne, jer on je rođen na fitri, on je musliman. No, međutim, oni ga okrenu sa te fitre. Pa roditelji imaju veoma bitnu i utjecajnu ulogu kada je u pitanju popravljanje stanja ili kvarenje stanja djece. Stoga musliman treba gledati koga ženi. I ne bi se smjelo desiti vjerniku da oženi nevjernicu. Bila kršćanka ili židovkinja. Iako mu je to šerijatski dozvoljeno, sa strane šerijata dozvoljeno, no međutim, bit će griješan. Ne zbog ugovora i zbog bračne veze, ne zbog toga neće biti griješan, to mu je halal. Ali zbog posljedica je onoga što nastaje. Dovoljno te upitati samo kome si prepustao odgoj svoje djece. To je dovoljno. Ta žena koja je nevjernica i koja kufur čini u Allaha za ođeli, u poslanika za osreme, i koja nema islamskih normi, poučava tvoje žensko i muško dijete i odgaja. To je dovoljno da sebi natovariš grije, da tovariš sebi grije namrat. A poslanik sa osreme kaže u hadisu koga bilježima muslim od Abdullah ibn Amra ibn Asa radijallahu anhu, da je rekao et dunja meta'a o hajru meta'i dunja ezeuđetu saliha. Cijeli dunjaluk je samo varljivo naslađivanje, a najljepša stvar od ovoga varljivog dunjaluka jeste lijepa žena. Lijepa misli se pobožna žena. I došlo je u hadisu kod ga bilježi imam Ahmed i koga bilježi imam Hakim od Ajše radijallahu ta'ala anha, koji ima dva lanca koji pojačavaju jedan drugi, kako kaže Ibn Hadžer, pa je hadis dobar, ma dobar lanac prenosilaca, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme tahayyaru bi nutfikum. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom slobodnijem prevodu, kaže pazite gdje će završiti vaše sjeme. Koga ćeš oženiti? Kaže i ženite žene koje zaslužuju da budu ožene. Jer nakon toga dolazi porod. Da vas pitam, zašto je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao u hadisu koga bilježi imam Tirmizi ibn Mađe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre, iza etakum men tardevne hulukahu wa dinehu fe zavujđu illa tefa'alu tekun fitnetun fil ard wa fesadu narid. Kaže, ako vam dođe neko sa čijom ste vjerom i ahlakom zadovoljni, ženite ga, nemoj ga odbiti, nemoj ga vratiti sa vrata, a on došao sa vjerom i sa ahlakom. Ako budete tako postupali, kaže, bit će veliki fitnet na zemlji i neredi koji će imati široke razmjere. Tako kaže Rasulullah. Zašto je to rekao? Zašto je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, kako došlo od hadisa Buhari i Muslima, žena se udara četiri stvari. Radi lepote, radi porijekla, radi para, radi vjere. Fazfer bi zati din teribeti dak. Odaberi onu koja ima vjeru, ruke ti osiromašile. Što znači ruke ti osiromašile? Ne misli se s ovim dova protiv čovjeka. Jer Arapi ponekad kažu riječ kao kada kažu la ummelek, majke ne imao. Ne želi time kazati da ti majka preseli. Neko to je jedan ukor. Ili drugo tumačenje da kažemo
Ruke ti osiromašile ako tako ne postupiš. Ha? To jeste, ako budeš dao prednost ili porijeklu, ili ljepoti, ili imetku koje će te uvijek tući po glavi, nad čime? Nad vjerom. Zašto je poslanik sal sam rekao ova dva hadisa? Znate zbog čega? Zbog djeteta. Zbog djeteta. Cilj toga, kada vam dođe neko ko je pobožan, ženite djete. Jer nakon toga dolazi porod, osnivanje porodice i odgoj djece. I zbog čega drugo. Pa pogledajte koliko je Resulullah sallallahu sallame posvetio pažnje, znači djetetu, prije njegovog dolaska na ovaj svijet.